hvala lijepo na pitanju, svakako da hoćemo. Vlada je dakle svojim intervencijama već do sada pokazala da se zna nositi sa krizama, smanjivanje PDV-a na niz proizvoda praktički su bile korak u dobrom smjeru, odnosno jedini mogući mehanizam Vlade da pokuša utjecati na smanjivanje cijena. Činjenica isto tako da taj efekt smanjenja PDV-a nije u potpunosti utjecao na snižavanje, odnosno smanjenje cijena. To isto tako nije nešto što je neuobičajeno ili nepoznato ili izvanredno. Pitanje je samo dakle u kojoj mjeri će do tog efekta doista doći i na koji će način zapravo svi oni dionici prepoznati i na neki način snositi i određenu društvenu odgovornost u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo. S obzirom da je već na većinu proizvoda PDV snižen, nisam siguran u kojem smjeru je točno išlo vaše pitanje, ali ja mogu konkretno reći, s obzirom da nismo se, čini mi se, vidjeli nakon što je Ministarstvo financija uputilo u javno savjetovanje zakon o izmjenama i dopuni zakona o PDV-u, kojim je predložila smanjivanje PDV-a na drvo, svječke, pelete, brikete i tako dalje, pa i na energiju iz toplinskih stanica. Smatramo da je to isto tako jedna mjera koja je dobra i koja će u najvećoj mjeri, kako sam i najavljivao, ići u smjeru pomoći onim socijalno najugroženijima koji se doista griju na drva i tako dalje. Isto tako, ministar Filipović je već najavio, odnosno vi ste ga pitali, pratili ste i sjednicu Vlade, najavu smanjenja PDV-a na solare. To je isto tako jedna od mjera koje Vlada zapravo može poduzeti i koju će predložiti s ciljem smanjivanja, dakle, krajnjih cijena tih solarnih panela, i to je jedino što mi možemo. Što se tiče vašeg pitanja, pretpostavljam da je to vaše pitanje, na koji način Vlada može osigurati da doista dođe do tih smanjenja i da ne odu ta smanjenja u smjeru povećanja nečih marži. Vlada tu ima jedan ograničen prostor, ali nije nemoćna. I mislim da u ovoj situaciji, to je naravno i stav cijele Vlade, svatko mora preuzeti odgovornost i snositi dio ovoga tereta krize, a Vlada, vjerujte, ima mehanizam. Dakle, postoje i u drugim državama već uvedeni porezi na ekstra profite i tako dalje. Dakle, ako neko ostvaruje povećane marže i ako učimo da je to nekakva pravilnost, dakle, pojava koju Vlada treba tretirati na određeni način, mi ćemo to tretirati. Dakle, ja ne bih savjetovao, odnosno upozorio bih sve one koji će kalkulantski ulaziti u ovu priču da to ne čine. Jer Vlada ima mehanizme kako tome može stati na kraj. Porez na ekstra profit nije vam odbojan ili... Upravo sam vam rekao, dakle, ja trenutno, dakle, nismo razgovarali o tome na način da bi ga svakako uveli, međutim, pratimo kontinuiranu situaciju, znamo koje mjere postoje, razmatramo sve mjere i u trenucima ciljanim ćemo mjere i donositi. Evo, dakle, nisam, nemojte misliti da sam najavio porez na ekstra profite, ali ukoliko bude potrebe za tim, mi ćemo spremni i to napraviti. Evo, dakle, postoji instrumentarij, ako neko misli da može prevariti Vladu pod navodnicima, mi ćemo tome stati na kraj. Taj